Princ Valiant i špilja vremena. Jednoga dana, nakon nekog kraćeg okršaja sa drumskim razbojnicima, princ Valiant primijeti da se približava oluja. On potraži zaklon u obližnjoj špilji. Dok se priprema da u ovom zaklonu provede noć, najednom ga prene neko zlokobno kašljucanje. Okrenuvši se, Val shvaća da nije sam. Iza njega stoji nekakva čudna žena. Oprostite, gospo, jesam li izašao na vaš posjed? Ne, momče, jer prije ili kasnije sve mora stići na ovo samotno mjesto, odgovara čarobnica. Jesi li za večeru? Ne razumijem značenje tvojih riječi, ali tvoje je vino opojno i već mi se vrti u glavi. Ova je špilja trofejna riznica vremena i nitko se u nju ne ufa stupiti. Nema te pustolovine od koje zazirem, uzvikuje Val. Poteže svoj raspjevani mač i kroči u muklu tminu. Sablastan plavičasti odsjaj obasjava ovo zlokobno mjesto. U najdaljem kutu nejasno se nazire poguren lik nekog starine. Tko si ti? Kolebljivo će uplašeni mladić. Ja sam konačni pobjednik nad svim stvarima, a moji su trofeji oltari zaboravljenih bogova, prijestolja kraljeva, sjajni gradovi i neosvojive tvrđave. Vremenu se nitko ne može oduprijeti. Ja ih na koncu sve nadvladam. Želiš li odmjeriti snagu sa mnom? Ne vjeruješ da je vrijeme nepobjedivo? Hoćemo li onda odmjeriti snage? Stameni mladić grabi senilna starca da ga zavitla među njegove prašnjave trofeje. No drevni stvor žilavo se pripija svojim slabunjavim mlitavim rukama i Val se grčevito otima ne bi li se oslobodio tog stiska. Koliko su se dugo borili na tome sablasnom mračnom mjestu, Val nikada poslije nije znao reći, ali on postaje sve umorniji i umorniji. Uz kreštavi smijeh vrijeme hita svoga oslabjelog protivnika među odbačene igračke ovoga svijeta. I dok Val posrćući napušta tu nestvarnu špilju, iza sebe čuje tanak, hrapav glas kako zlurado zbori. Svi se hvataju u koštac vremenom i svi padaju kao poraženi. Na ulazu u špilju čarobnica mirno čeka povratak onoga što je ostalo od ponositog kraljevića. Sigurno si umoran, djedice. Pij i okrijepi se, ti jadna lakoumna ludo. Klonuli stari princ poseže za pokalom. Val iskapljuje pehar do dna. Ah, kako samo krijepi ovo vino, kaže Val spuštajući pehar. A onda ga obuzima užas i on bježi odatle. To je neki grozomoran trik, tako što nije se moglo dogoditi. Kako je strašno biti star i slab, a kako dobro opet biti mlad i jak. To moram zapamtiti.